U Bjelovaru se održava 7. pčelarski sajam. Moja večerašnja gošća više će nam reći o pčelarima i pčelarima u Hrvatskoj. Sa mnom je u studiji Ivana Berg-Sarvaš. Divald. Ivana Berg-Divald. Dobro večer i dobro mi došli. Dobro večer i vama, također i vašim gledateljima. Koliko se osoba u Hrvatskoj bavi pčelarstvom? Pa prema našim podacima koje smo dobili katastrom pčelinjaka i pčelinjih paša, koje smo upravo izradili, dobili smo jedan jako interesantan veliki podatak da u Hrvatskoj ima 7470 pčelara i 366.814 pčelinjih zajednica, a samih pčelinjaka, dakle lokacija gdje pčelari drže svoje košnice i pčelinje zajednice ima 8754. Vi ste sve brojeve naučili napamet, svaka vam čast. Da. Ali dobro, evo već danima, odnosno godinama smo u tome, tako da stalno pratimo te podatke koji se naravno i stalno ažuriraju, jer katastar pčelinjih paša nije sad zgotovljena stvar, znači da je to gotovo, nego se... Kakav je to katastar? To nam morate prvo reći, prvo meni pa onda našim gledateljima, da znamo pa uopće. Ovako, katastar je u principu registar koji se nalazi u prostornom prikazu na internetskoj stranici, službenoj stranici Hrvatskog pčelarskog saveza www.pcela.hr, gdje se nalazi karta Republike Hrvatske i na toj karti apsolutno sve točke. A te točke označavaju po koordinatama gdje su smješteni pčelinjaci. Tako da kad vi kliknete, doslovno jednim klikom miša, na ono što vas interesira, dobijete apsolutno sve podatke. Znači o pčelaru, koliko on pčelinjih zajednica posjeduje, također dobijete podatke o klasifikaciji medonosnog bilja, što nam je izradila znanstvena institucija fakulteta, Prirodoslovno-matematičkog fakulteta. I na taj način vi kao građani Republike Hrvatske direktno dolazite u tu proizvodnju, mogli bismo to tako reći. Znači to je sljedivost. Znači, u svakom trenutku od polja se do može stola. vidjeti. Tako znači je. može vidjeti gdje je ta pčelina zajednica, ako sam dobro rekla. Gdje je ta pčelinja zajednica i vidjeti koji med, odnosno koji med je najzastupljeniji tamo. A mi smo evo isto saznali jedan interesantan podatak da u Hrvatskoj je najzastupljeniji bagrem kao medonosna vrsta, a iza toga slijedi livadno bilje, odnosno cvjetni med. Evo ja sam tu vama i donijela baš jedan, evo upravo svježi nagrobljen, što bi se reklo iz bačve. To je inače med iz Like od livadnog bilja. Da li to sad znači, ako se u tom trenutku vidi pozicija te znači gdje se nalaze pčela, ako pčelar premjesti, šta onda? Tako je, i na taj način odlično pitanje. Osim što smo dobili znači sve ove podatke koje sam vam sada nabrojala o točnom broju pčelara, pčelinjaka i ostaloga, također će se voditi ta evidencija selećih pčelara, jer seleće pčelarstvo u Hrvatskoj je jako zastupljeno. Sve manje je pčelara koji su stacionirani samo na jednom mjestu, što u principu ima nekakvog smisla, jer na taj način je i bolja paša, raznolikija, primjerice netko iz Slavonije, pčelar iz Slavonije ide u Dalmaciju, iz Dalmacije, dobro je to malo rijeđe, ali također idu... Sele se. Tako, i sele se idu u kontinentalni. To je velik bio projekat, koliko je taj projekat sve skupa trajao, koliko ljudi radilo na tom projektu? Ovako, projekt je trajao, započet je 2007. godine kao ideja u skladu pristupanja Republike Hrvatske Europskoj uniji, tako da smo se mi kao poljoprivrednici prilagodili pravnim normama. A samog rada na terenu, mislim, rad još uvijek traje na neki način, znači to je kontinuirano, to ne prestaje, je trajao evo 2 godine. Pune 2 godine sa pašni povjerenici na terenu su skupljali sve podatke, zatim su ih dostavljali nama, mi smo ih onda tablično obrađivali i također Fakultet elektrotehnike i računarstva koji nam je napravio bazu podataka i tako da to sve bude usklađeno. To jako velik projekat je bio, mogli bi se i drugi ugledati na vas? Pa evo, mi smo s jedne strane ponosni na to jer ispada prema našim informacijama, zaista nismo čuli da je jedna druga poljoprivredna asocijacija u Hrvatskoj tako nešto napravila, ispada da smo mi jedini, odnosno prvi koji su to zgotovili. Naravno, naglasak je da se podaci dalje ažuriraju, jer evo mi svakog dana imamo sve više i više pčelara koji su članovi pčelinjih udruga. Tako da evo, danas imamo 120 udruga, već sutra 121. Tako da znači, sve više ljudi se bavi pčelarstvom. Tako je, da. To znači da pčelarstvo ima budućnosti u Hrvatskoj? Pa mi smatramo da ima i takako veliku budućnost, jer evo mi smo jako dobar izvozni proizvod. Jer proizvodimo 5 do 6 tisuća tona meda godišnje u prosječnoj godini, naravno kada je paša jako dobra, i od toga se polovina izveze. Znači nema problema sa prodajom?
Pa nema. I naravno mi potičemo ovu direktnu prodaju, što možda građani Republike Hrvatske nisu 100% upoznati s tim. To je kolokvijalno rečeno prodaja na kućnom pragu. I upravo vi možete doći kod samog pčelara i on će vam pred vašim očima sve to natočiti i prodati. Možete biti sigurni da je to baš onako domaće i izvorno. I domaće i zdravo, pogotovo u ovo vrijeme. Da se malo spomenemo pčelinji sajam, 7. po redu, pčelarski. Pa evo ja bih ovom prilikom pozvala sve vaše gledatelje da nam se pridruže sljedeći vikend u Gudovcu, to je 5. i 6. veljače, na najvećem pčelarskom sajmu u Hrvatskoj, 7. međunarodnom pčelarskom sajmu. Pa ovako, na više od 2000 četvornih metara, koliko sajamski prostor obuhvaća, mi smo se rasporedili u 3 cjeline. Prvo obuhvaća prodaju i izložbu meda i mednih proizvoda i delicija. Drugi dio obuhvaća predavanja sa eminentnim stručnjacima iz Hrvatske i inozemstva. I treći dio je izložba i prodaja pčelinje opreme, a poseban dio u sklopu toga je, evo, novitet ove godine, inovacije. Imat ćemo inovatore koji će ne samo prezentirati svoje proizvode, nego će i prikazati kako su to napravili i tako da potaknu i druge, naravno svoje kolege, a također i sve zainteresirane. Da li su samo izlagači iz Hrvatske, da li ima inozemnih izlagača? Tako je, ima, evo do sada kako teku pripreme, prijavilo se više od 100 izlagača, imamo čak i iz Finske, iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Crne Gore i svih zemalja u okruženju. I očekujemo više od 7000 posjetitelja, evo prošle godine ih je bilo oko 6000. Tako da evo svake godine je nešto novo, tako da dođe još više posjetitelja. Ja se nadam da ljudi koji gledaju emisiju da će doći i vidjeti što se tamo može vidjeti. No, da se mi malo kažemo, svjetsko ocjenjivanje meda bilo je prošlu godinu krajem u Sloveniji. Kako je prošao naš med? Pa evo, mi smo svjetski šampioni. Imamo najbolji med na svijetu, službeno potvrđeno, od 344 uzorka iz 14 zemalja. Prošle godine u 10. mjesecu u Semiću u okviru foruma Epitherapy i Epiquality je održano svjetsko ocjenjivanje meda. Na tom natjecanju je naš pčelar Ivan Kožić osvojio zlatnu medalju za svoj bagremov med, a također odmah iza njega i još jedan naš hrvatski pčelar, gospodin Drago Rončević, koji je osvojio zlato za cvjetni med. Zatim gospodin Zvonimir Božić za medni liker od crnog loga, što je isto ovako jako interesantno. No to nije sve, imamo još 18 zlata, 7 srebrnih medalja i 5 brončanih. Vi ste im sve i odnijeli. Oprostite? Vi ste im sve nagrade i odnijeli na kraju svega toga. Tako je, tako je. Vi ste mi donesli tu jedan časopis Slavonska pčela, koji je tiskan 1881. Kako mi to časopisu riječ? Pa ovako, to je inače Hrvatska pčela. To je prvi naziv našeg službenog glasila, stručnog časopisa, koji je izašao znači u 1881. godine i kontinuirano izlazi bez prestanka 130 godina. Prvi urednik i samosnivač je, moram njega napomenuti, otac suvremenog hrvatskog pčelarstva, gospodin Bogdan Penjić, koji je ujedno i osnovao 1879. godine Slavonsko pčelarsko društvo, preteču Hrvatskog pčelarskog saveza. Časopis je zaista jedan od najstarijih u svijetu, ne samo ovog profiliranog sadržaja, nego i općenito. Velika važnost časopisa nije samo u poljoprivrednoj tematici i pčelarskoj, nego i u tome da je Bogdan Penjić ujedno bio i izaslanik Hrvatskog sabora u Hrvatskom ugorskom saboru u to doba i jako se borio za hrvatski jezik. Tako da je Hrvatska pčela, za razliku od nekih drugih časopisa, nakon samo 2 godine počela izlaziti na hrvatskom jeziku. Znači nije bila dvojezična hrvatsko-njemačka, nego samo na hrvatskom. Evo ga. Sad smo čuli povijest slavonske pčele. Ako se netko želi baviti pčelarstvom, rekli ste da svakim danom je sve više i više. Kako može dobiti sve potrebne informacije? Pa evo, sve potrebne informacije najbolje može dobiti na našoj internetskoj stranici www.pcela.hr i naravno da se javi nama u Hrvatski pčelarski savez. Možemo ostaviti broj telefona i našu email adresu. Evo, sve ujedno piše i tu na ovom kalendaru koji sam vam isto donijela, pa možete pokazati. Evo.
I naravno mi ćemo uputiti sve zainteresirane građane i reći im sve podatke koji su im potrebni. Naravno, prvo se trebaju uključiti u jednu od udruga u svom matičnom mjestu boravka i dalje sve na njima. Pošto ste vi žena koja toliko vidim obožava to pčelarstvo, da li ima puno žena koje se bave pčelarstvom? Pa evo, ima ih sve više. Imamo čak jednu samo žensku pčelarsku udrugu koja se zove Maja, naravno, zvučnog imena, tu iz Zagreba. I te žene su stvarno jako aktivne i one su oslon nad svojim muškim polovicama. Na kojem dijelu Hrvatske može se najviše reći da se proizvodi med i da se ljudi najviše bave medarstvom? Pa u cijeloj Hrvatskoj. Evo, znači nijedna ne odskače onako? Pa budući sad ovisno o regijama, u kontinentu naravno je najviše zastupljen bagrem. Znači tu se nekako nalazi najviše stacioniranih pčelara. Dok što se tiče selačkog pčelarstva je Dalmacija jako aktualna. Evo, zbog kadulja recimo. Da li smo nešto zaboravili reći? Pa evo, ja mislim da smo sve rekli. Još jedanput da podsjetimo naše gdje mogu doći. Tako, gdje mogu doći na 7. pčelarski međunarodni sajam u Gudovcu koji se održava 5. i 6. veljače. I evo, dođite, kušajte, vidite i pridružite nam se. Ipak smo, znači, hrvatski šampion kaj se tiče... Tako je. I naravno sve pripreme traju u tom ozračju naših šampiona koje uvijek spominjemo i nikad ih nećemo prestati spominjati, na koje smo jako ponosni. I naravno u duhu obilježavanja 130. obljetnice časopisa. Eto, ja vam se zahvaljujem što ste bili moj večerašnji gost. Nadam se da ćete nam doći uskoro opet u goste, da ćete nam donesti neka nova zlata i medalje sa svjetskih natjecanja. Dragi gledatelji, sada kreće kratki blok reklama. I onda se vraćamo ponovo u studiju.